Ja sam se već odlučio i mislim da se velika većina građana Hrvatske odlučila i da zna za koje vrijednosti će glasovati u izboru trećeg hrvatskog predsjednika. Ja kad sam analizirao kandidate i potencijalne kandidate, došao sam do zaključka da bi idealan predsjednik, treći predsjednik Hrvatske bio profesor dr. Miroslav Tuđman. Ja sam svakog kandidata analizirao na bazi onog što je radio. Koliko je doprinio u obrani i stvaranju Hrvatske države i onda nema nikakve dvojbe da je Miroslav Tuđman najviše doprinio obrani i stvaranju Hrvatske države. Ljudi ne znaju da je on bio nekoliko godina u bespućima Bosne i Hercegovine, da je pripremao Oluju i da Oluja ne bi uspjela da nije pripremljena i krenula od Livna iz Bosne i Hercegovine. On je stvarao te tajne službe, borio se protiv obavještajnih službi i na taj način on je jedini čovjek koji zna i pozadinu politike, ne samo ovo što je na površini. Miroslav Tuđman je vrhunski intelektualac. On je čovjek kojeg pozivaju od SAD-a do Izraela da drži njihovoj eliti predavanja o sigurnosti i o drugim pitanjima. Napisao je dosta knjiga, vrhunski je stručnjak za informatiku, pošten je čovjek, izuzetno pošten čovjek, obrazovan čovjek, ima veze u svijetu, zna šta se je događalo i siguran sam da bi on vratio Hrvatsku na pravi put, da bi on obnovio Hrvatsku, da bi stvorio nove obavještajne službe, novu sigurnost. I mene je fascinirala njegova rečenica koju je rekao: Hrvatska ne može biti izolirani otok, Hrvatska mora biti dio svijeta, ali samo pod jednim uvjetom, da pravila koja vrijede u svijetu vrijede i za Hrvatsku. Prema tome, ako za druge zemlje vrijedi gospodarski pojas, onda vrijedi i za Hrvatsku. Po istim kriterijima mi tražimo da se vrednuje Hrvatska ili kažnjava Hrvatska kao druge zemlje. Evo, on želi pomoći, on je uložio veliki dio svoga života, on je kao i većina naroda nezadovoljan, on smatra da treba na neki način vratiti dostojanstvo hrvatskom narodu, da treba čvrsto braniti nacionalne interese i da treba stvoriti jednu modernu Hrvatsku. On je za europske integracije, ali ne za one u kojima ćemo izgubiti svoj suverenitet. Da tome kao osoba, kao intelektualac, kao čovjek koji je puno napravio, kao čovjek koji se dokazao, ako za njega glasuju, ne mogu pogriješiti. Ja se užasavam onih kandidata, dok je Miro Tuđman branio u najtežim uvjetima Hrvatsku i stvarao Hrvatsku, oni su se bogatili. Užasavam se i onih kandidata koji su za vrijeme rata bili nigdje, ili u Americi, ili su bili na tribinama i koji su, kad smo stvorili Hrvatsku državu, svu svoju energiju usmjerili da oblate predsjednika Tuđmana, Domovinski rat, branitelje, koji su pomagali Haški sud u krivim optužnicama, lažnim optužnicama. Prema tome narod može birati. Ima kandidata koji je se dokazao, koji je sposoban, koji je pošten, i ima kandidate koji se nisu dokazali, koji samo obećavaju. Prema tome nemojte glasovati na bazi onog što vam obećavaju, glasujte na bazi onog što su ljudi u ovih 20 godina napravili, gdje su bili i šta su radili. Evo, zato sam ja za profesora doktora Miroslava Tuđmana. Doktor Tuđman je obiteljski čovjek, ima krasnu djecu, ima unuke, on je čovjek koji poštuje tradiciju, sve vrijednosti, on je i vjernik, iako neki misle da nije baš preveliki vjernik, jer kažu ne ide prečesto u crkvu. Pravom vjerniku ne treba uvijek ići u crkvu, pravi vjernik ide u crkvu onda kad mu je potrebno, ali ono što je bitno za predsjednika države, Miro Tuđman kao i njegov otac Franjo Tuđman, zna
šta je katolička vjera, da je ona dio identiteta Hrvata, da ih treba sačuvati, da ih treba učvrstiti, da bez katoličke vjere mi ne bi opstali kao narod. Na tome bitno je za predsjednika kako se on odnosi politički i društveno, da li će on oslanjati se na tu vjerničku većinu ili će kao sadašnji predsjednik voditi križarski rat protiv križa. Ali mu vjerujem i na bazi onog što je napravio, što je uradio u svom životu. Vjerujem na bazi onog kakve knjige napisao. Vjerujem mu koliko imao snage da se suprotstavi nepravdi prema Hrvatskoj, kako brani nacionalne interese. Ja znam da on nosi svoj križ. Jedan broj ljudi će reći pa bio je već jedan Tuđman, šta će nam novi Tuđman. Novo je vrijeme, nova je situacija. Kao što je Tuđman, njegov otac bio nezamjenjiv u vrijeme rata i stvaranja Hrvatske, ja mislim u vrijeme mira, kada treba dovršiti taj proces, kada treba vratiti na pravi kolosijek Hrvatsku, da je upravo to miri što je Tuđman prednost, a nema. I oni koji cijene djelo Franje Tuđmana mogu biti sigurni da će njegov sin nastaviti to djelo ispravljajući one pogreške koje su bile. On je uvijek govorio istinu o svom ocu, kao i ja, kao i mnogi drugi. I on ima program za nove probleme 21. stoljeća. Prema tome, u državničkoj politici nas vraća tamo gdje smo maknuti novom politikom, a kao moderni političar, moderan čovjek tražit će odgovore za nove probleme 21. stoljeća.